Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Subotom popodne. Prošle godine predsjednica Zelenog foruma Rijeke Dubrovačke, gospođa Jadranka Šimunović, proslavila je 40 godina volontiranja. Upravo ćemo o ovoj temi, a i o mnogim drugima, razgovarati u našoj današnjoj emisiji. S nama danas u studiju Libertas televizije je upravo gospođa Jadranka Šimunović. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepa. Tako je, evo, prošle godine u listopadu sam obilježila 40 godina volontiranja u ekološkim i humanitarnim udrugama. Jako sam ponosna, a kao što sam vam i rekla, ne samo što sam ponosna, nego nastavit ću i dalje. Evo, jedan moj ekoprijatelj iz Istre me je nedavno sreo, čestitao mi i rekao: dobro je to što si proslavila 40 godina, ali čekamo te i za 50. Pa evo, ja ću nastaviti istim tempom. Kao što znate, tijekom tih 40 godina utemeljila sam nekoliko ekoloških udruga. 1996. ekološku udrugu Ombla, 1998. Klub prijatelja Lokruma, 1999. Eko Ombliče. 2000. sam osnovala Ekofon, zeleni telefon, a 2007. Ekocentar Zeleno sunce, i otvorila u moje obitelji, privatnom prostoru, Ekocentar u Mokošici, na radost sve djece i mladih Mokošice. Evo, o tome svemu ćemo danas detaljnije kroz našu emisiju. Za početak, svoje volontiranje započeli ste zapravo u Metkoviću. Kako je sve počelo? Pa da, ja sam rođena na rijeci Neretvi. Izgleda da su mi Neretve moja sudbina, jer sam djetinjstvo provela jednim dijelom i na rijeci Matici. To je rijeka Ponornica blizu Vrgorca, malog sela Otriš Seoci, odakle je bio moj otac. Mama je bila učiteljica. I tako, imala sam tu sreću da sam imala njezinu prijateljicu, isto tako učiteljicu, koja je bila iz Dubrovnika, zvala se Marija, koja me učila voljeti prirodu, šetala sa mnom. To su bili izgleda počeci Eko Ombliča. Da bih poslije sa mojim ocem Petrom, koji je bio ekološki osvješten, sadila stabla, uživala u prirodi. Evo, posadila sam i višnju koja i dan danas raste. Posadila sam je sa 3,5 godine. Vrlo sam sretna zbog toga. A isto tako sam imala čast da sam sa profesorom Gulinom, profesorom iz Dubrovnika, porijeklom, u gimnaziji uređivala vrt oko gimnazije, zašto smo dobili i nagrade i pohvale. A imala sam takvi sličan mali vrt u Metkoviću oko svoje kuće na rijeci Neretvi, koji je bio prepun cvijeća. Moji su roditelji uz svoj posao iznajmljivali, pa su dolazili turisti i divili mu se. Ja sam bila tako sretna kada bi vidjeli neke neobične cvjetove, divili im se, slikavali. Tada sam bila normalno jako mlada, išla u gimnaziju. I željela sam jednoga dana tu moju ljubav prema prirodi prenijeti djeci, mladima. Eto, to mi se ostvarilo kada sam došla studirati u Dubrovnik. Evo, spomenuli ste na početku emisije da ste osnovali i nekoliko nevladinih, neprofitnih i ekoloških udruga. O čemu se točno radi? Pa to su ekološke udruge koje, osim što čuvaju okoliš, protestiraju za neke od sječe pa zagađenja, isto tako i educiraju djecu i mlade. Upravo sam se baš fokusirala na, kada sam došla u Mokošicu, 1995. odmah iza Domovinskog rata, na to da radim sa djecom i mladima. I ta mi se eto želja ostvarila. Možda je to nastavak onog što sam ja činila humanitarnog rada prije Domovinskog rata, s obzirom da sam bila volonterka u Matici iseljenika Hrvatske. Isto tako sam bila volonterka u Crvenom križu, jer mi je i mama bila humanitarka i aktivistica Crvenog križa. Poslije sam bila tajnica DUB-a, Društva prijatelja prirode Dubrovnik, a da bi dolaskom u Mokošicu i vidjevši
prekrasnu rijeku Dubrovačku i Omblu, osnovala 96. ekološku udrugu Omblu. To su bili odrasli uglavnom koji su htjeli, kao i ja, nešto učiniti za Mokošicu. Tako smo uređivali ulaz Mokošice, a onda sam ja vidjela jedan zapušteni predio oko zgrada u Mokošici, u ulici od Izvora, i onda smo tu napravili jedan ekopark koji danas je prekrasan i dolaze ne samo naši iz škola, učenici, nego iz svih gradova Hrvatske. A isto tako nam dolaze i turisti, obilaze ga, a nedavno su bili i Friends of Earth, znači prijatelji Europe iz cijeloga svijeta su nas obišli. Kad su vidjeli što sve ima u tom ekoparku, rekli su ovdje je raj, ne idemo odavde. Eto, mislim da sam s tim osnivanjem ekoloških udruga u našem gradu dosta toga postigla. Prvo, preko 5.500 djece je ekološki educirano, prošlo preko naših udruga u ovih 24-5 godina. A isto tako nekoliko desetaka ih je pošlo studirati ekologiju, što je to jedan veliki plus za naš grad, za našu okolicu i za možda buduće ekološke udruge. Isto tako nekoliko ekoombliča je u Greenpeace-u. Jedan je čak u Greenpeace Londonu. Znači, ipak smo nešto postigli da su i grad, i djeca, i mladi sve više ekološki osviješteni. A još mi nešto naglasila što sam isto tako postigla, što sam sretna, da nikada nisam doživjela da se neki rugaju, da nešto podmeću. Djeca i mladi su divni i ja mislim da roditelji trebaju biti ponosni kako imaju divnu i pametnu djecu. Evo, svjedoci smo i jedne tamne, ajmo reći, strane cijele ove priče. U ekocentru u Mokošici, odnosno u ekoparku, se nemalo puta znalo i dogoditi da se nešto sruši, da se nešto slomi, je li tako? Tako što je. Mislite, zašto se tako to radi? Tako je. To je, ja mislim, jedan revolt, bijes mladih. Mi od 2004. od kad su postavljeni drveni eksponati u ekoparku i kamena fontana 2006. se svako malo ruše, lome, ne samo u ekoparku, nego i obližnjim dječjim igralištima i kalistenik najnovijem parku i Mediteranskom vrtu. Ja sam to malo onako razmatrala i promišljala. Mislim da su mladi pomalo ljuti, da su gradske vlasti previše zaokupirane sobom i svojim nekim problemima za odrasle, a da nisu se okrenuli djeci i mladima. Mislim da se trebamo okrenuti svi djeci i mladima, oni su naša budućnost. Ja s njima pričam o svim problemima, oni imaju puno problema, oni su preopterećeni i školom i raznim slobodnim aktivnostima. Roditelji im poneki rade po cijeli dan. Tako da, osim što sam ekoaktivistica i humanitarka, trebate biti i psiholog. I vjerujte, dobro izlazim s tim njihovim problemima, pomogne im na sve moguće načine. Kontaktiram sa psiholozima škole, s njihovim roditeljima. I vjerujte da imamo dobre rezultate. Ništa ljepše kada djeca, kad idete s njima na neki eko izlet, vam kažu ovo mi je danas najsretniji dan. Ja mislim da je to doživjeti, to je nešto najljepše, to vam niko ne može platiti. I kada vam kažu one probleme što sam imala ili imao, sam riješila, hvala vam. Eto, mislim da nije samo, znači, širenje ekološke svijesti naš cilj, nego pomoći djeci i mladima i prirodi u svakom pogledu. Oni su jako pametni. Oni sve razumiju, oni dolaze nama u ekocentar, sjeće se ovo stablo, tamo moj susjed, bacili su smeće u rijeku, vidjeli smo to, pa su slikali mobitelom, sada imaju mobitele, pa slikaju, pa mi pokažu. Znači, to je naš uspjeh. Osim toga, sve više čuvaju svoj okoliš, zato što su se uključili škole. Mada bi mi više voljeli da se osnovna škola
Mokošica uključi u lanac eko škola. Mislim da bi time puno se više postiglo. To je jedan problem koji, ja mislim, ako se čuje sada, da će se ubrzo riješiti, jer bi uključivanjem u razne ekološke projekte osviještenost bila puno bolja. Iako ja moram reći da je sada dosta dobro, a što se tiče ovih vandala, ja mislim da će ih biti sve manje, s obzirom da su postavljene i kamere, a i radimo svi na tome, mi odrasli volonteri, da se čuva to. Ja im kažem, to je vaše, to je vaš ekopark, to je vaš kalistenik park, sve je to vaše. I dobit ćete još sigurno, ićemo na tome da se uredi, recimo, zapuštena šumica u Mokošci, da tamo bude vam isto lijepi park, da bude bazen, klizalište. Mislim da s djecom se treba i mladima razgovarati. Oni imaju probleme, ovi mladi iznad 16 godina, koliko pratim u Mokošci, to je problem prostora. Znači, treba im dati prostore. Kuće oni kad je kiša, kad je hladno, nemaju uopće gdje poći, da li negdje se sakriti ispod nekog stabla, i to je opasno usred grmljavine. Znači, mladi trebaju prostore u Mokošici i mislim da gradski oci to znaju i da trebaju to što prije riješiti. Osim toga i razne društvene sadržaje, treba im još jedna sportska dvorana. Stoga smo mi zagovarali još prije nekoliko godina naš projekt, jedan multimedijalni centar koji bi bio za mlade Rijeke Dubrovačke, gdje bi bilo sve od plesnjaka, disko kluba, kina, znači jedna multimedijalna dvorana ogromna. Imamo prostora gdje se može graditi, mislim da grad ima i novce, samo dobra volja. Gdje bi bio taj prostor? Taj bi prostor bio na početku šumice, odmah kod onog malog potoka. Evo, neki dan su vrtlarovci čistili taj prostor. Zašto se ne bi tu mogli napraviti ti sadržaji? A isto tako tu bi mogli biti i prostori za mlade. Mi smo čak predviđali i da tu budu i neki kao kafići za mlade, da bude to jedan kao četvrti stradun Mokošice koji bi spojio ulicu između Dolaca i Izvora. Pa evo, zašto ne bi? Ja vjerujem da će naš novi gradonačelnik prihvatiti tu našu ideju, mi ćemo je ponovo aktualizirati. A isto tako bih evo ovom prilikom iskoristila da vam rečem da smo prije 18 godina započeli naš projekt 4 kamene fontane za mlade Mokošane. Obećalo nam se tada da će se postaviti na sva igrališta i na ulaz Mokošice u Mokošici fontane. Nažalost, samo je jedna postavljena u ekoparku, koja je prije, kao što znate, 2,5 godine bila potpuno slomljena, a evo mi smo je prije mjesec dana, zahvaljujući dobrim ljudima i dobrim donatorima, ponovo obnovili na radost djece Mokošice, teče im voda. Znači, eto, molimo još za 3 fontane koja bi bila na 2 ova dječja igrališta, naš dom i gore između Dolaca, a treća fontana bi bila na ulazu u Mokošicu, tamo gdje je ovaj mali parkić sa klupama. Ja mislim da bi to itekako bilo dobro i za djecu i za mlade, pa i za odrasle, jer kao što znamo, te fontane s vodom daju pozitivnu energiju i nekako se svi bolje osjećaju kad im je voda tu blizu njih. Tako je, sigurno. Evo, i prije 18 godina, tamo 2000. godine, ste otvorili i ekofon. O čemu je točna riječ? Ko vas najviše zove? Pa taj zeleni telefon je jedan naš projekt kojeg smo započeli upravo na Svjetski dan zaštite okoliša 5. lipnja 2000. S obzirom da sam vidjela kad sam odlazila po Hrvatskoj sa raznim ekološkim udrugama da oni imaju taj zeleni telefon, tako smo i mi otvorili taj zeleni telefon. A taj telefon preko godine zaprimi nešto oko 450 prijava, znači nešto više od jedne prijave dnevno. Građani nam se javljaju, taj broj telefona je 020 453 850.
gdje građani ostavljaju svoje poruke u svezi, prije je bilo više tih poruka, međutim sad nam šalju i na našu Facebook stranicu, na naš zeleni e-mail ili nam dođu osobno se požaliti. On je saživio s građanima, imamo jedno veliko povjerenje. Sve dojave koje građani nama dojave do sada su uvijek bile istinite, iskrene i ja se ovom prilikom zahvaljujem svim našim građanima. Steklo se jedno veliko povjerenje iza nas, između nas, i što je još nešto važno, mi nikada nismo odali ko nam to dojavljuje, niti ćemo ikada. Bilo je nekada zamolbi od nekih da nam jave, da nam mogu li snimiti te poruke. Rekla sam ne, to nikada nećemo vam dozvoliti. To je naše obećanje, naša suradnja s građanima. U tome smo, eto, kao što vidite, uspjeli. Građani nam se svaki dan eto, javljaju, najmanje jedna do dvije poruke dnevno. Evo, sada smo imali baš prije par dana dojavu kako se žele posjeći borovi ispred igrališta gore, poviše igrališta iznad osnovne škole Ivan Gundulić u Gružu. Poći ćemo tamo u našu ekopatrolu, posnimiti, reagirati javno. Ja bih ovom prilikom zahvalila svim dubrovačkim medijima i ostalim medijima u Hrvatskoj koji nas zaista prate i podržavaju. To nama puno znači jer ovo što smo sve postigli na očuvanju prirode i na ekološkoj edukaciji djece ne bismo da nije vas medija. Eto, hvala vam lijepa. Mi ćemo vas naravno i dalje pratiti. Evo, organizirali ste i razne likovno-kreativne radionice za djecu. Odaziv je zaista jako velik. Tako je. Te likovno-kreativne radionice organiziramo već godinama, gotovo reći desetljećima, ili u prirodi, ili u našem ekocentru, ili ekoparku. To je jako interesantno djeci i mladima. Djeca uživaju ne samo crtati, nego i kreativno nešto stvarati. Tako da smo ih mi, odrasli volonteri, naučili i tehniku salvetnu, dekupaž, zatim pravljanje recikliranih sapuna, od starih sapuna pravimo nove sapune. Isto tako od kartona raznih pravimo naša eko srca, zavežemo ih špagom i objesimo tamo gdje ljudi bacaju ili smeće, ili ne čuvaju prirodu, pa im ostavljamo te naše male ekoporuke. Često djecu i nagradite, organizirate razne izlete u Dubrovniku, u okolici, pa tako i na naše elafite. Kako izađete na kraj sa cijelom grupom jednom djece? Jel vas slušaju? Pa evo, ja sam jako ponosna i sretna. Do sada je sve bilo u redu. Nekad ih je bilo nas dvoje, troje volontera i 150 djece koje bi vodili na Mljet, na Loput. Tamo su bili najsretniji, pogotovo kada bi ih odveli na plažu sa Plunara na Mljet. To je jedna prekrasna pješčana plaža. Prije bi je mi očistili, a onda bismo uživali u ljepotama te plaže. Isto tako i vodila sam ih nekoliko puta, na desetke puta u nacionalni park. Ja bih se ovom prilikom zahvalila Nacionalnom parku Mljet, koji je uvijek otvorio vrata svoja besplatno za sve ekoombliče. To je zaista lijepa gesta. Evo, mi se pripremamo i ovo ljeto ići na Mljet. Jedvo čekamo, već smo u dogovoru sa ravnateljem gospodinom Sršenom iz Nacionalnog parka Mljet. To nam je veselje. Odlazak na elafite s tako velikim grupama, vjerujte, to je jedna velika radost. Oni su dobri, oni slušaju. Ako ne slušaju, mi imamo žute, crvene i plave kartone. A naravno, kad se vratimo, dijelimo i zelene kartone. Oni sve to znaju. Ako imamo neki mali prigovor, ako neko ne želi, na primjer kad imamo vodiča, pa jer organiziramo i vodiče koji ih upute kad dođemo u neko mjesto. Ako ne žele, ako pobjegnu, onda dobiju normalno žuti karton i znaju ako se skupi tri žuta, onda je to dobiju crveni, znači ne mogu ići na sljedeći izlet. Ove godine planiramo i Lastovo ponovo. Ja vjerujem da ćemo uspjeti
u ljetnom periodu, s obzirom da su gužve, naći karte za našu grupu. Pregovaramo već za to. Isto tako, svake godine idemo na jedan otočić Supetar. To nam u dobrovolji gospar Niko Miljas, koji nas dočeka u gradskom portu sa svojim brodom i odveze na taj prekrasni mali otočić. To je otočić blizu Cavtata. Taj otok bude kao iz bajke, kad oni dođu, pun galebova, nekad je bilo i zečeva, ima tamo mali restoran, onda taj cijeli šušur ekoombličima bude kao ono iz snova, jer oni su kao vladari tog otoka, dođu i turisti, gospar Niko njegova ekipa im naprave ručak, i to 2-3 menija, uglavnom to bude normalno riba, povrće, časti ih, oni uživaju, imaju tamo igrališta, tako da evo već oni razmišljaju, pitaju kad ćemo ići na Supetar, tamo imamo radionice, radimo na žalima mandale koje ostavimo na Supetru i onda sljedeće godine tražimo. Normalno ponesemo i sadnice, posadimo. Eto, već naše sadnice su velike, od čičinka do maslina rastu. I na kraju, obično uz muziku i ovu našu relaks vježbu, pozdrav suncu, pozdravimo Supetar. Danas ti ekoomliči su već neki poženjeni. I kad me sretnu, kažu, upisat ću moju djecu, jer ta djeca moja moraju vidjeti ono što sam ja doživio ili doživjela, a to je Sveti Andrija, Supetar, što se ne može ići, na primjer, linijskim brodovima, nego se to mora vanredno organizirati. Naravno, ako uspijem, ja ću im i ove godine prirediti odlazak na Svetog Andriju, jer posjetiti te male, slatke otočiće, to je, vjerujte, san snova. To vas, vjerujem, u poslu i najviše veseli kad vidite da su djeca sretne i zadovoljne. Tako je. Ništa ljepše kad ste vi negdje u gradu ili bilo gdje, a oni vas zovu. Ili vam reču kad ćemo ići sljedeći put na izlet, kad će biti neka nova akcija, jer mi uređujemo, imamo aktivnosti uređenja, oni sve znaju, zalijevati, grabljati, kopati, saditi, sve sam ih naučila, ali vidim da oni uče sa svojim bakama, djedovima, nonama, nonima, roditeljima, jer dobijam povratne informacije. E, ja sam isto tako nešto posadila ili posadio ispred svoje kuće ili tamo kod bake na selu. Tako da, vjerujte, ovo što ja radim, posebno s djecom i mladima, to je nešto predivno. I ja vjerujem da će neko iza mene sutra, kada pođem u mirovinu, će nastaviti mojim putem. Ja bi to voljela, zato što je to nešto posebno. Osim toga, ova posebna ekološka udruga Ekoombliči je jedina u Hrvatskoj takva, gdje su roditelji osnivači, znači zajedno s nama volonterima, i nema više ni jedne takve gdje su djeca i mladi. Što se tiče ovih drugih udruga, Kluba prijatelja Lokruma i Ekocentra Zeleno sunce, to su uglavnom ovi iznad 17 godina. Imamo mi i naše mlade tajnike, pa bi ih ovom prilikom svih pozdravila. Mi smo snimili i videofilm o Ombli. Vi znate da smo mi preko 20 godina osobno, ja se borila za zaštitu Omble, i 2013. godine smo konačno uspjeli. Ovom prilikom bih zahvalila svima koji su nam pomogli, od Zelene akcije do Srđe naš, građanske inicijative Spasimo Omblu i njezine stanovnike, mještana Komolca. Ne znam koliko se sjećate, ali kada je izišla ta zelena deklaracija da je Ombla spašena od štetnog projekta hidroelektrane Ombla, mi smo napravili jedan mali performans, zahvalnost, odu Ombli, na izvoru Omble, 22. lipnja, na dan rijeka, tako što smo u suradnji sa World Wild organizacijom, koja je to sve financirala sa nekih 3000 kuna. Organizirali smo
i koncert, svirala se Oda vodi, bilo je stranaca, onda smo imali koji su posjetili, baš to je bilo na izvoru Omble, to neću nikad zaboraviti. Naša volonterka Marija iz Dračeva sela je napravila svima prekrasne vjenčiće od margaričela, svi Jeko Omblići i svi naši volonteri su imali te vjenčiće. Čitali smo priče i legende o Ombli, pjevalo se, crtala su djeca. Mislim da je to bilo nešto neviđeno i eto, ja vjerujem da ćemo tako nešto ponoviti i na Srđu, tako jedan performans kada bude jednoga dana gore jedan sportsko-rekreacijski centar za, i jedan studentski centar za mlade, jer s obzirom da Dubrovnik je jedno usko područje i da je Srđ jedino područje gdje se on može širiti za svoje građane i za svoje mlade. I za kraj još jedno pitanje, planovi i želje za budućnost, ukratko. Pa planova imam puno. Prvo bih htjela da se još u Rijeci Dubrovačkoj otvori tih malih ekocentara. Zatim da se bolje zaštiti rijeka Ombla. Da se konačno zatvori Grabovica, s obzirom da je jedna to ekološka bomba iznad naše rijeke Omble. Znači, otvoriti taj multimedijalni centar koji bi se zvao Zelena Ombla, isto posvećen našoj rijeci, da se ljetnikovci rijeke Dubrovačke konačno urede, da ovaj posebno ljetnikovac Gučetić dole ispod Nove Mokošce, da saživi, da to bude jedan kulturni centar i da se normalno svi ovi ostali ljetnikovci po rijeci Dubrovačkoj urede kao što se to uredio Kaboga i Staj. Da, naravno, škola Mokošica bude ekoškola, da se jedan taj multimedijalni centar konačno otvori, obećanje tu, da se ove tri fontane s vodom pitkom postave u Mokošici, da što više bude parkova u rijeci Dubrovačkoj, da bude što više mladih ekološki osviješteno, da mladi Mokošice dobiju svoje prostore, da dobiju konačno društvene sadržaje, znači kino, disko, klizalište, bazen, zašto ne? Djeca Mokošice to zaslužuju. I da budemo više ekološki osviješteni, idemo na dobrom putu, da saživi ovaj projekt čistoće recikliranja. To nas jako zabrinjava u zadnje vrijeme što još nije saživio. Mislim da se moramo više po tome u Dubrovniku koji je kao jedan turistički grad očitovati, znači da smo još više ekološki osviješteni i moja velika želja da Dubrovnik bude grad bez plastičnih vrećica, kao što je to engleski grad Merbi koji je to prihvatio 2007. Zašto ne? Evo mi smo kada je neki dan bio u posjeti u Marini gradonačelnik grada, mi smo mu poklonili tu našu eko vrećicu na kojoj piše Dubrovnik grad bez plastičnih vrećica. Evo, ja vjerujem da će sve ove želje moje se ispuniti i da će naš grad biti još zeleniji, da će se manje sjeći stabala, da će biti uredniji i čistiji i da će se otvarati te eko škole, eko centri, eto na našu veliku radost. Evo, mi ćemo zaista pratiti cijeli razvoj te situacije. Nadamo se da će se to zaista i ostvariti. Hvala vam što ste bili naš današnji gost. Imat ćemo mi prilike još razgovarati. Hvala i vama. Ja bih završila sa našom jednom porukom. Eko ja, eko ti, za prirodu smo mi. I vama, poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama.